Believe it or not, much. Mada se potpisano primirje uglavnom poštuje, agresor i dalje povremeno udara na linije boraca u zoni odgovornosti drugog korpusa. Proteklih dana na udaru je često bilo šire područje Gračanice, kao i neka od naselja oko Ozrena. Od neprijateljskih projektila na gračaničkom području jedna osoba je poginula, dok je još jedan građanin teško ranjen. Inače, provokacije iz pješačkog i protiavionskog oružja bilježe se na Majevici, zatim oko Brčkog i bojištima oko Kladnja. Uočeni su i pokreti agresorskih tenkova u rejonima Šumara i Tadića, zatim preleti helikoptera iz pravca Bijeljine prema Brčkom, a Posavskim koridorom, kako se ističe u saopćenju iz drugog korpusa, i dalje iz pravca Srbije dolaze transporti teških kamiona sa materijalno-tehničkim sredstvima za četnike koji napadaju Bihać. Borci drugog korpusa naše armije su u punoj gotovosti, budno prate agresorske aktivnosti i spremni su da odlučno razbiju sve pokušaje eventualnih napada.